Айде, снимам. Wow.
i dvije takve, za ljeto, ovak za jesnicu. Ovo, ali opet onak jako. Grada Potok, moraš pojačati malo zagrijavanje. Ovdje će igrati Dino i Joda na vašu seriju. Pa ideš nastaviti seriju, kaj? Pazi, Dino! Drito na kameru! Evo, možeš pitati to nas prije s nama, prije tijema ovdje. Pa da, prije, da ne montiramo. Aha, naši. Gore je mogu, gore je mogu, gore je, gledaj.
8-1, ajmo to riješiti. On se odbio sam. Igre, igre. Bio sam samo dva puta. Nemate na vrhu kog više? Samo sam dva puta bio.